Ecco, evo i domaći, domaći su. Biskupije i ređenja prvog požeškog biskupa monsignora dr. Antona Škvorčevića, posebno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti u svoje osobno ime i u ime Gradskog muzeja. Večeras obilježavamo ovu značajnu obljetnicu izložbom fotografija Zvonimira Atletića, koji se nalazi večeras s nama, koje su snimljene 26. i 27. rujna 1997. godine prigodom uspostave Požeške biskupije. Osim fotografija na izložbi su prezentirana apostolska pisma Svetog oca Ivana Pavla II., biskupska zastava, misnica, mitra, pastirski štab, prsten, križ, kaleži, te spomen medalje i dio poklona koje je primio prigodom ređenja prvi požeški biskup monsignor dr. Anton Škvorčević. Nas djelatnice Gradskog muzeja raduje suradnja s Požeškom biskupijom koja traje od njenog osnutka sa željom da se suradnja nastavi u budućnosti na dobrobit našega grada Požege, Požeško-slavonske županije i cijele Požeške biskupije. Sada bi zamolila gospodina autora ove izložbe i fotografija Zvonimira Atletića da kaže nekoliko riječi. Zatim će mješoviti zbor Crkve Svetog Lovre, Srednje glazbene škole i katedralni zbor Svete Tereze odpjevati skladbu Isus Hrist jučer i danas uz pratnju maestra Alena Kopunovića Legetina. A na kraju ću zamoliti preuzvišenog biskupa dr. Antona Škvorčevića da nam se obrati prigodnim riječima i da otvori izložbu. Izvolite. Dobar večer. Drago mi je da ste došli. Ja nemam puno za reći, kažu da fotografije govore, a to je moj medij. Meni jedino što mogu reći da drago da sam tu bio prije 5 godina i danas ponovo s vama. Zahvalio bi se biskupi i muzeju što su mi omogućili da ostvarim ovu izložbu. Eto, to je bilo sve. Hvala.
čast mi je i radost na ovoj maloj, ali lijepoj svečanosti pozdraviti sve vas pojedinačno i sve vas zajedno. Pozdravljam prisutnoga gospodina gradonačelnika, pozdravljam saborske zastupnike, županijske predstavnike, vas sve koji ste osjetili da je dobro večeras biti ovdje na otvorenju ove male izložbe. Pozdravljam posebno gospodina Atletića, čije je oko i kamera zaustavilo onaj trenutak 27. rujna 1997. godine. I taj zaustavljeni trenutak jednim dijelom je ovdje prisutan u ovim fotografijama. To znači da nas ova izložba želi vratiti 5 godina unazad. Vjerujem da nije samo to. Naime, događaje uvijek imaju nešto više nego li je samo ono što mi izvana doživljavamo i što izvana vidimo. A i ono što fotografijom zaustavimo kao trenutak povijesti, to nije samo nešto zaustavljeno, nego oko svake ove fotografije negdje lebdi, leprša neka aura jedne dubine i nečega što nadilazi trenutak i što traje ne samo onda pa do danas, nego valjda negdje i za vječnost. Događaji svi imaju svoju opipljivost i vidljivost, ali svi događaji imaju i svoju dubinu. Dubina događaja je uvijek prisutna u osobama i osobe su ta dubina događaja. Stoga ove fotografije ponajprije nas žele podsjetiti na te osobe koje su bile onoga trenutka nositeljice jednoga stanja, nekih odnosa, jednoga poslanja koje nije samo ljudsko, nego koje negdje ima svoje izvorište i uporište u samome Bogu. Pa smijemo reći da je zapravo Bog ta dubina nekog događaja i da je Bog upravo ta stvarnost koja traje, koja nosi ono naše ljudsko, da ne prestane i da ne ostane u prošlosti, nego da ima svoje trajanje, da ima svoju budućnost i da ima svoju vječnost. Ono što je odlukom pape Ivana Pavla II. 1997. godine, evo, dogođeno ovdje u Požegi kao početak života i djelovanja nove biskupije, mi pokušavamo i sada nakon 5 godina prebirati i zbrajati. Ovih dana pojedini novinari pitaju me, hajde recite nam sada, je li biskupija dobro započela, jer ona je korake dobro učinila? Je li neke, evo, plodove donijela? Da li se može nešto izbrojiti i nešto navesti? Može. Ali ono što mi u brojeve pretačemo, ono što pokušavamo u svoje rečenice sricati, to je samo dio stvarnosti. A ona stvarnost dubinska jest Božja u nama i po nama i zaustaviti se upravo pred tom stvarnošću pomoće nam, vjerujem, i ove fotografije koje su izložene. Zaustaviti se ne pred nečim našim jednostavno, nego pred onim višim, većim, onim što nadilazi naše, što jest naše, ali je prvotno Božje, pa onda naše i što traje danas i uvijek. Dopustite mi samo još koju misao. Kao što sam onda, prije 5 godina, pokušavao negdje sabrati ne samo svoju pamet, nego pokušao sam sabrati se u duši, da negdje dokučim te dimenzije dublje događaja, tako pokušavam i u ovom trenutku zajedno s vama ovdje, ali osobito to će biti sutra navečer i preksutra na onoj svetoj misiji, Euharistiji, pokušavam, evo, i sam zajedno s vama
ali ponajprije vjernički, te neke odrednice događanja koje nadilaze naše ponovno pohvatati da bismo u ovom trenutku bili, mi kršćani, mi katolici kažemo, sakramentalno osjetljivi. Sakramentalno osjetljivi. Sakrament je uvijek nešto vidljivo u čemu i kroz što se događa ono nevidljivo, snažno što nosi i što jest život. Svi vi znadete da je ljubav stvarnost koja se ne može nikako uopipljivo svesti, niti metrom izmjeriti, niti vagom izvagati. I onaj tko ima samo te neke osjetljivosti efemernoga, izvanjskoga, taj siromašno živi, jer to nije temelj našega postojanja, niti ona snaga, matica koja nosi naše postojanje. Postoji u dnu ono što se zove ljubav, to je stvarnost nutarnja osobnosti jedne i njezine vezanosti za drugu osobu, ali u onoj duhovnoj dimenziji. To znači ima jedno događanje duhovno, događanje duha. Ljubav je upravo to temeljno događanje. I kad se ljudi međusobno tako počnu susretati u tim nutarnjim, snažnim odrednicama, duhovnim svoga bića i svoga postojanja, onda nastaje neko stanje koje ovaj današnji papa Ivan Pavao II. Voli nazivati civilizacija ljubavi. Ta civilizacija ljubavi moguća je tamo gdje čovjek gaji osjetljivost za to duboko, nutarnje, Božje, i gdje to duhovno onda neprestano pokušava pretakati u svoje svakodnevno postojanje. Onda to postaje odnos ne čovjeka protiv čovjeka, nego čovjeka za čovjeka. Onda to postoji odnos ne računa, nego odnos gdje netko pod svaku cijenu, uvijek iznova i na koncu konca, želi ono što je dobro drugome i oko toga nastoji, jer zna da tek tako i svoje dostojanstvo može potvrditi i ostvariti. Sakrament je, dakle, uvijek vidljiva stvarnost i u njoj nevidljiva. Ove fotografije zaustavile su neke vidljive trenutke onoga događaja prije 5 godina. Ali nam žele upravo u tom sakramentalnom smislu otkriti onu pozadinu dublju i za koju žele da se još jedan put mi uhvatimo i s njome povežemo i da od nje i sada živimo. Sakrament je uvijek nešto što život pokreće, nešto što u život uključuje, dinamizam dakle, ali koji uvijek počima iznutra, iz osobe, i onda u taj dinamizam, u tom dinamizmu preobražava stvarnost oko sebe. Evo, to je, osjećam barem tako, smisao i ove izložbe, ali i smisao naše male proslave spomena 5. obljetnice utemeljenja i uspostave Požeške biskupije. Neka ova izložba probudi u svima koji će je posjetiti i ove fotografije pogledati i predmete koji su izloženi, neka ona u svima probudi upravo neke od tih dimenzija koje pokušavam zajedno s vama sricati, a ne znam do kraja. Osjećam da su naše i da je to ono od čega mi živimo, ali to od čega mi živimo i što je život, ne znamo mi niti u riječ pretočiti pravo. Ali važno je da nosimo u iskustvu i da nas to iskustvo ne vara, iskustvo o životu, jer je ono Božje u nama. Dopustite mi još riječ zahvalnosti. Želio bih zahvaliti onima koji su davali nam poticaj da i na ovaj način, evo, malo podsjetimo na taj događaj prije 5 godina i koji onda ima svoje trajanje. Zahvaljujem, evo, našim djelatnicama Gradskog muzeja na čelu sa ravnateljicom gospođom Dubravkom Sokaštimac. Zahvaljujem gospodinu Zvonimiru Atletiću za njegove fotografije, a onda i za njegovo djelo
da ih ovako opremi i pripravi za izložbu. Zahvaljujem i zboru mladih ili dijelu zbora koji je ovdje za njihovu potporu, za njihovo najpoticaj da nam evo, na ovoj izložbi dočaraju neke više one dimenzije događaja i zahvaljujem još jedan put i svima vama za ove trenutke zajedništva oko ovih fotografija, a zapravo oko onoga događaja koji vjerujem da još uvijek govori i koji nas povezuje. Hvala još jedan put i naravno, završavajući ovo svoje kratko slovo, proglašavam izložbu otvoreno.
isto piše za Evropsku. Podijeli su se ovo suđenje sa Požeškom nekada.